organizirano 5 nacionalnih dežurstava, od kojih se jedno odvija upravo ovdje u Nacionalnom parku Paklenica. U prosjeku dnevno imamo 4 do 5 akcija, ne samo u kanjonu, tu u Paklenici, nego u čitavoj Hrvatskoj. A ove godine smo odradili oko 450 akcija spašavanja već, s time da bi mogli reći da je dinamika slična prošloj godini. Kakve su najčešće akcije bile? Najčešće, pogotovo tijekom ljeta, imamo akcije spašavanja dehidriranih planinara, dakle pogotovo tijekom ovih toplinskih udara strani posjetitelji poglavito, ali i naši građani odu planinariti, ne pripreme se dovoljno, imaju lošu obuću, ne ponesu dovoljno vode, onda uslijed dehidracije dođe do umora i možda se i ozlijede. Tako da to je bilo puno takvih akcija, a tijekom proljeća i jeseni kad dođe ova penjačka sezona imamo i puno akcija spašavanja penjača. Koji ode najčešće vrsta spašavanja u Paklenici? Ovdje imamo najčešće gubljenja, dezorijentiranost turista i ozljede penjača, dakle u stijeni kad im padne kamen, kad se ozljede ili kad se izgube u nekom smjeru. Kako se pripremate sad za penjačku sezonu jesen? Jesen će sigurno biti zanimljiva, još uvijek je toplo, međutim sad vidimo da penjača sve više dolazi, tako da ćemo mi i dalje biti dežurni i spremni smo ako se nešto dogodi. Kakve ste nam ovdje vježbe pripremili pokazati? Sad ćemo demonstrirati spašavanje sa nosiljkom Mariner, tu sa ljuske u Paklenici, dakle to je klasična doktrina spašavanja koju mi u Hrvatskoj koristimo, a koja je uobičajena za ove naše europske zemlje koje se bave gorskim spašavanjem. Ustao si više. Čekaj, malo sam najde. Šta se dogodilo? Kada možete ono srećeno, to uče dolje. Možemo to ponoviti.